Dakle, kad je to bila 96. ja sam bila osnovna škola, kad je moja majka otvorila ordinaciju. Ja se sjećam tih godina, teško je bilo na klinici i ona je odlučila otići u privatnike. Tata je strašno stao uz nju i imala je njegovu strašnu potporu i kada je krenula raditi, ona je bila sve, 6 u 1. Ja se sjećam, ja bi znala iza škole doći do nje, ona bi pregledala pacijenta, naplatila mu, izvela ga van i iza toga bi rekla ajde stani, pričekaj me tu i oprala podove, doslovce. U početku vi nemate novaca za marketing. Mi smo postavili vani stup koji je pisao očna ordinacija, ako je to ko vidio dobro, ako ne, nikom ništa. U tom samom početku znalo se da telefon ne zazvoni po 2-3 sata, niko se ne javi. Mene već hvata panika, zašto telefon ne zvoni, kako ćemo mi preživjeti i tako dalje. Ja sam imala nekoliko tih papirića koje sam sama napisala. Jedan od njih je bio ti si jaka i sposobna žena, ti ne možeš ne uspjeti. Pa bi izvukla van, to pročitala i onda spremila nazad. Drugi put bi izvukla drugi koji je pisao ako padneš ustaćeš ponovo i nastaviti dalje. Treći je pisao ja ne priznajem poraz. To je bilo na samom početku i to je ono što nekako nisam dala da pokleknem i u tome sigurno moj vječni optimizam, ljubav prema pozivu koji radim i prema pacijentima me zapravo održava. Kad sam ja došla raditi kod doktorice Bilić je bila sama, nije imala sestra. Smo kosili tu, se sjećate da smo kosili? Kad je muž došao, još smo tu kosili. Da, iz početka smo sami sve radili. Sjećam se, kako ne, pa svi pacijenti su bili zadovoljni jer se znalo da ona savršeno radi. Da je izuzetan dijagnostičar i izuzetan čovjek i liječnik. Ovo sam shvatila kao jedan izazov, jer kako nisam vidjela svoj daljni napredak u sklopu javnog zdravstva, onda sam na odlasku sama sebi rekla u redu, vi ne trebate doktora znanosti, klinika ne treba doktora znanosti, ja ću sama izgraditi za sebe kliniku. Nas je uvijek zanimalo da posao koji radimo napravimo izvrsno, da iza sebe ostavljamo trag. I zbog toga smatram da je odnos prema poslu, predanost, strast dovela do toga da se Bilić Vision razvio iz jedne male ordinacije od nekih 35 kvadrata do ovoga što danas vidimo, jedne respektabilne poliklinike koja je po tehnologiji, po znanju, po ljudima i mogućnostima među vodećima ne samo u Hrvatskoj nego i u čitavoj regiji. Ulaganje u subspecijalizacije, u ljude, u edukacije pokazalo se kao uspješan model i da je to upravo razlog zašto nas pacijenti traže. Na prvo mjesto bih stavila jer nam vjeruju. Na drugo mjesto bih stavila zato što mi se apsolutno posvetimo njima, njihovim problemima, njihovoj bolesti i nastojimo ne samo da to izliječimo, nego da ih utješimo, da damo prognozu, da postavimo bolest njihovu kao naš zajednički problem. Bilić Vision je obiteljska tvrtka u kojoj svaki član obitelji ima svoje mjesto pod suncem, bi ja rekla, i svako radi odlično svoj dio posla. S doktoricom Nadeždom se jako dobro slažem, smatram da je vrhunski stručnjak. Doktorica Bilić je prije svega jedan veliki čovjek, žena, ogroman profesionalac i sjajan učitelj. I ogroman je uzor u svem onome što je postigla sa svojom obitelji, tako da je sjajno raditi s doktoricom Bilić i svakodnevno jedan veliki izazov i jedna velika čast.
Bilić Vision za mene predstavlja slobodu. Slobodu kreativnih razmišljanja, kreativnog rada. Također mi znači jednu priliku da pomognem ljudima. U ovih 25 godina 1000 ljudi su prošli kroz polikliniku koje smo operirali, vratili im vid, koje smo izliječili, koje smo postavili točne dijagnoze i tako dalje. I to me ispunja ponosom i zapravo čini Bilić Vision jedan sastavni dio moga života. Kada vidite, na primjer, doktoricu Bilić kako radi i koju nikad nećete čuti da je rekla da nešto ne može napraviti, onda nekako i to mene je tjeralo uvijek napred da budem bolja i da svoju ljestvicu pomičem na više. Puno se daje u ovaj posao i to pacijenti vide. Voli ovaj posao raditi, ne može biti mirna. Stalo joj je isto tako da ima dobar tim, dobar timski rad, tako da traži da cijelo vrijeme imamo edukacije, da komuniciramo, da kažemo što nam smeta. Svi su vrlo ažurni, vrlo vrijedni, željni učenja, posvećeni pacijentu. To je jednostavno atmosfera za poželjeti i za učiti i za raditi, a mislim i za naše pacijente da je to jedna vrlo važna referenca i razlog zašto nam dolaze. Apsolutno sam ponosna na ljude koje imamo u poliklinici, to moram naglasiti. To su pametni, mladi, obrazovani ljudi. Mnogi od njih zaista grizu za Bilić Vision, žele da se što više razvijamo i ja duboko vjerujem da će tako i biti. Oftalmologija je vrlo tehnokratska, tehnološka struka. Uz kadar, tehnologija je tu uvjet bez kojeg se ne može. Mi smo prvi u Hrvatskoj komercijalno počeli prošle godine raditi femto operaciju katarakte. Također, što se tiče skidanja dioptrije, koristimo najmoderniju tehnologiju, od lasera za pravljenje poklopčića, koji je trenutno najmoderniji laser u svijetu, do sustava koji navodi sam Excimer laser koji skida dioptriju. Taj sustav Contura Vision koji koristimo je trenutno najprecizniji u svijetu i može ispravljati ne samo uobičajene refrakcijske greške kao što su kratkovidnost, astigmatizam, dalekovidnost, nego i takozvane aberacije višeg reda koje dovode do savršenijeg vida i manje nekakvih nuspojava poput blještanja od izvora svjetla i sličnih neželjenih optičkih nuspojava koje se inače znaju dešavati. Od ove godine primjenjujemo jedini u Hrvatskoj novu tehnologiju za liječenje suhog oka. Suho oko je vrlo česta kazuistika u oftalmologiji, pogotovo danas dok smo svi za računalima puno i među starijom životnom dobi gdje je slabije već vlaženje oka. Kao kirurg mogu naglasiti ogromnu važnost praćenja napretka tehnologije i biti osposobljeni zapravo za rad na njima. Jednostavno za uspješan rad, dobre rezultate i sigurnost i kvalitetu za pacijente je to presudno. Ja vjerujem da ne samo da ne bi bilo poliklinike Bilić Vision, da nije bilo potpore mog supruga Ranka, nego ne znam u kom smjeru bi išao naš život. Zato što je uvijek, ali u svakom trenutku, kad god je meni bilo teško, kad sam imala dilema oko posla, oko svoje karijere, oko napredovanja, uvijek je stao uz mene i uvijek me podržao. I to kojim riječima? Ma nadešta. Svoju plaću ćeš zaraditi. Ako ne zaradiš, živjet ćemo od moje plaće. Mi smo skromni ljudi i ti ćeš bar imati više vremena za sebe. Pa zamislite tu takvu podršku. Pa kako da ne uspijete onda? Ona je neobično najprije marljiva, ništa joj nije teško. Ona može raditi zaista koliko treba, može učiti koliko treba i čak i više od toga koliko treba. Dakle, to je glavna njena karakteristika. Vrlo je uporna,
nepokolebljiva, hrabra i uz nju sam se sjajno osjećao. Nikad mi nije bila nekakva prijetnja, niti to što je ona u mnogo aspekata preuzela odgovornost, što je radila više nego što sam ja radio, to mi nikad nije zapravo smetalo, nego mi je i to bio podstreh da ja budem bolji uz nju. Tako da sasvim sigurno smo djelovali uzajamno jedan na drugoga i kroz to se poboljšavali. Doktorica Bilić i profesor Bilić, oni su izuzetno kvalitetni liječnici, vrlo su pedantni, precizni, perfekcionisti i kao takve ih poznajem cijeli život i apsolutno su u svim svojim namjerama uspjeli. Moram priznati da je fascinantno kad čovjek pogleda unazad, 20 godina, od startne pozicije gdje su oni danas došli, i koliko rada iza toga stoji. I sama ova poliklinika, ja sam sad prošao kroz zgradu, to je impresivno dostignuće, stvarno na razini najboljih klinika u svijetu. U njihovom slučaju se govori baš o nečem što mogu reći da je idealno, da se u obiteljskom krugu zadržava to iskustvo, to znanje, da se prenosi iz generacije na generaciju, da istovremeno svaka nova generacija, u ovom slučaju, dakle, i njihov podmladak, ajmo tako reći, donosi jednu novu dimenziju u zatečeni posao. Mi smo vrlo onako skladni u ideji, znači što Bilić Vision treba biti. I jako rijetko nam se dešava da mi sad sjednemo i da jedan ima jednu ideju, drugi ima drugu ideju. Mi vrlo brzo dođemo onako do zajedničkog konsenzusa i onda svi vučemo nekako u tom istom smjeru. Najbitnije je da nastavimo sa razvoju po pitanju tehnologije, po pitanju širenja djelatnosti, pa tako između ostalog dermatologije i estetika koju uvodimo sad u ovom trenutku da raste kao nekakav komplementarni dio i nastavak oftalmološke djelatnosti i ortopedske i da širimo broj poslovnica Alpha Vision optike u kojima ćemo pružati jednako dobru uslugu kao što to činimo do sada i da jednostavno nikad ne stanemo s time.